trebaju nam velika sredstva. Dakle, to su velika sredstva koja ni jedna neki... lokalna samouprava nema, uh -huh. niti, niti bilo koji vodoisporučitelj ima ta sredstva koja uh -huh. su potrebna. Da li postoji za... uh, nekakav okvirna, okvirni iznos o kojim sredstvima se to radi? Ma radi se o sredstvima, dakle, aglomeracija vam je vrijedila milijardu da. kuna. otprilike. a koliko bi Ovo bi odlovo... vrijedilo i više. Dakle, to su, to su zahvati u centru grada. Možete sad zamisliti da mi ulazimo, sa aglomeracijom nismo ulazili u uh -huh. centar grada jer je grad imao o, mješovitu kanalizaciju da sad ulazimo sve te stare cijevi a one su najstarije u, u, centrovi, u centrima u centru, grada da. dakle morate ući u centar grada i raskopati ne znam kukuljevićevo korzo e, e, supilovu i te ulice a i trajat će godinama. i to će trajati godinama mm -hmm. i to su zahvati koji dakle utječu na, na kvalitetu života vidimo koliko je pritužbi građana s obzirom na aglomeraciju koliko bude tek e, kad, kad krene ovdje i ovdje smo mi započeli sa nekim projektima dakle u istarskoj smo započeli raditi ovaj, rekonstrukciju i onda su nas zaustavili jer još nisu spremni da, da to sve, sve obuhvatno napravimo. Dakle, da se svi komunalci i grad na kraju uh, uključi sa oborinskom odvodnjom i sa obnovom prometnica. Mm. To je ujedno i prilika da se napravi nekakva nova prometna rješenja, da se, da se, da se dograde biciklističke staze, nogostupi pa i drvoredi ako baš hoćete.